Ako volite priče, udobno se smjestite. Načulite uši, otvorite oči i u tvoje srce će čarolija doći. Pročitat ću vam priču, slikovnicu Znatiželjna koka. Napisala je Sanja Pilić, a ilustrovala Andreja Petrlik Huseinović. Jedna je koka bila tužna, jako tužna i nezadovoljna. Kakav je ovo kokošinjac, pitala se. Kakav je ovo svijet, čudila se. Kljucala je po malom dvorištu i vidjela je samo mali komadić neba. Sve je bilo malo, sitno, nikakvo. I ja sam nikakva, ljutila se koka ogledavajući se u barici. Barica je bila veličine dječjeg dlana. Ništa tamo nije bilo veliko. A to je kokicu prilično ljutilo, ona bi barem ponešto veliko vidjela. Veliko polje, veliko more, veliki grad. Čeznem za gradom. Razumijem su matematiku, razmišljala je kokica. Dok sam klucala zrnje, naučila sam i zbrajati. Tako zbrajajući otkrila je svijet prostran i neizbrojiv kao i same zvijezde na nebu. Zar da samo jedno jedino dvorište bude sav moj svijet? Pitala se. To ne želim. Odlučila je i počela je kljucati oko ograde uvijek na istom mjestu. Kljucala je tako, kljucala, čeprkala i napravila otvor u ogradi. Napokon, pomislila je i izašla iz dvorišta. Bila je oduševljena. Pokraj nje je prošao traktor, zatim automobil i jedna ohola guska. Dobar dan, rekla je kokica guski. Molim vas, kako se stiže do grada? Grad nije za tebe. Moraš znati strani gradski jezik. Jesi li išla u školu stranih jezika? Upitala je. Nisam. Brojila sam zrnje i zvijezde. To ti tamo neće koristiti, zlobno je dometnula guska. Ja sam završila 3 semestra gradskog jezika i sada sam se upisala na 4. Dobro, kokica je malo pokunjila glavu. Snaći ću se i sa svojim kokodako jezikom. Krenula je koka dalje. Putovala i nakon 4 dana putovanja stigla je u grad. Joj, kako je bila vesela kada je ugledala velike kuće, osvjetljene izloge i prozore. Uopće se nije preplašila. Ona je grad baš tako zamišljala. Sad znam kako izgleda veliko, srednje, malo, visoko, nisko. Mudrovala je koka ispod nebodera. Šetajući oduševljeno stigla je do gradskog trga. Tamo je očekalo najveće iznenađenje. Divovska kokoš napravljena od plastike koja se okretala stojeći na postolju. Bilo je to umjetničko djelo, visoko 6 metara, ispod kojeg je pisalo: što je bilo prije, kokoš ili jaje? Za mene je i to preteško pitanje, govorila je kokica sama sebi. Nisam mislila da smo mi koke tako slavne. Zakokodakala je gledajući plastičnu kokosauricu. Nakon stešla je period ponosa. Ako prije i nisam imala tačnu predodžbu, kako tačno izgleda veliko, sada znam. Bila je toliko sretna da je glasno zakokodakala još jedno i učinilo joj se da čuje kako velika kokoš također odgovara. Kokodak, kokodak, kokodak. Ne znam gdje je Znatiželjna koka danas, ali vjerojatno luta gradom. Ako je slučajno vidite, nemojte se čuditi. Kao što ima različitih ljudi, postoje i različite koke i baš je dobro da je tako. A Znatiželja je baš čudna. Ona nas pokreće iz malih dvorišta, otkriva nam velike svjetove i što je Znatiželja veća, svjetovi su prostraniji. Znatiželja sve uvećava. Zato budite znatiželjni. Čiča miča, gotova je naša